Hvala Allahu, gospodaru svjetova, i neka je salavat i selam na miljenika Muhammeda sallallahu alihi veselem. Poštovani gledaoci, eselamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala poslao je ljudskom rodu uputu, poslao je svoju živu riječ, Kur'an, muadžizu, koja će u stvari biti nama do sudnjega dana putokaz kako treba da živimo. U Kur'anu Allah dželešanhu nam često navodi primjere kako da najbolje ili najispravnije dođemo do ahireta, i slijedeći taj putokaz kroz propise koje su Allah dželešanhu propisao u halalu i haramu, to je ono što je veliki dio kuranskih ajeta obuhvatio. Međutim, Allah dželešanhu nama kroz kuranske ajete često navodi i primjere iskrenih vjernika i vjernica, a isto tako i onih koji nisu bili vjernici, da bi mi mogli sebi uzimati primjer u svom svakodnevnom životu. Upravo zbog toga Allah dželešanu nas i postiče i daje nam velike sevape ako se budemo družili i čitali Kur'an. Kad kažemo čitati Kur'an, znači svaki ajet zastati i razmišljati koje su pouke u tim kur'anskim ajetima. Mnogi su ajeti gdje nam Allah dželešanu navodi primjere iskrenih vjernica koje su u svome životu, jeli, nije okolnost u kome su nalazile spriječile da budu ispravne vjernice. Allah dželešanu često nam kroz Kur'an navodi imena iz tih vjernica i kada se spomene ime žene, onda je nemoguće da neka od drugih žena bude joj primjer u tome, kao što je, na primjer, Hazreti Mejrema. Allah dželešanu je nju posebno odabrao, posebno je spomenuo sa imenom i njenim prezimenom, spomenuo je u Kur'anu na 33 mjesta i cijelo poglavlje u Kur'anu nosi naziv Marijam. I zbog toga je nemoguće da iko poslije nje dođe i da rodi dijete bez biološkog oca. Međutim, Allah dželešanhu nam, osim Hazreti Mejreme, navodi mnogi primjer žena koje su bile istinske vjernice. I često ih pripisuje da su one supruge ili faraona, supruga Nuha alejhiselama. Tako u suri El-Tahrim imamo ajete gdje nam Allah dželešanhu navodi pa kaže: hoćete li da vam navedem primjer iskrenih vjernika? I onda svako od nas, jeli, zastane pa misli da su to poslanici, a Allah dželešanhu nastavlja pa kaže da je to imra'atul firaun, žena faraonova, koja je živjela u okrilju čovjeka koji je, da kažemo, najveći zulumčar ili čovjek koji je za sebe smatrao da je Bog. Međutim, okolnosti koje su okruživale faraonovu suprugu jeste udoban život, život na dvorcu, imala je poslugu, imala je sve ono što jedna žena danas na dunjaluku želi. Dobra djela koja ona prethodno prije svoje vjere učinila, da kada je vidjela Musa alejhiselama u onome sanduku da pliva po Nilu, uzima ga pa se brine o njemu, to su sve dobročinstva koja su čistila njeno srce. I onog momenta kada je Musa alejhiselam došao sa pozivom u vjeru jednog Allaha dželešanuhu, njeno se srce toliko otvorilo da sve te prolazne dunjaličke blagodati za nju više nisu važne. Ona želi, i Allah nam dželešanuhu tačno navodi u Kur'anu da ona kaže: gospodaru, ibni li indek, sagradi mi kod sebe kuću. Ne traži ona kasr, ona u kur'anskom ajetu kaže bejt. Ona zna da je ono što je kod Allaha dželešanhu vječno, da je ono što je kod Allaha dželešanhu najvrijednije, i želi tu bliskost Allaha dželešanhu. I zbog toga je Allah dželešanhu navodi kao primjer svim vjernicima i muslimankama i muslimanima da ovaj dunjalučki prolazni život kratak je. Mi smo na njemu samo u prolazu, da ne trebamo se oko njega, jeli, ovaj, toliko zaposliti, da ono što treba biti svakom insanu putokaz, susret sa Allahom i mjesto koje će sebi napraviti na ahiretu. I zato je Allah dželešanu ovdje spominje kao imra'atul firaun. Znači, ovaj iz kuranski izraz, gdje god Allah dželešanu spominje imra'a ili zevđa, svaka od nas
može sebi uzeti kao primjer i svaka od sebe treba da u stvari crpi i da želi da bude na tome mjestu. Drugi primjer koji Allah Dželešanu ovdje navodi, ovo su bili faraonova supruga i Hazreti Mejrema su primjer žena, vjernica koje su posebno spomenute u vjerovanju. Ali prethodni ajeti u suri At-Tahrim nam navode primjer žena koje su živjele u okviru ili u kućama gdje su živjeli poslanici, gdje je objava dolazila. I mi svi znamo da Allah Dželešanu odabira poslanike, da su to posebni ljudi i sa ahlakom i sa moralom i sa direktnom vezom sa Allahom Dželešanuhu. I Allah Dželešanuhu njih navodi, iako su živjele u takvom okruženju, znači imale su ambijent da budu vjernice, ali one to nisu htjele. Pa Allah Dželešanuhu nam u suri Tahrim navodi, hoćete li da vam navedem primjer oni koji su bile nevjernice, navodi suprugu Nuha alejhiselama i suprugu Luta alejhiselama. Zašto je važno razmišljati o ovim ajetima? Mi se često vadimo da okruženje u kojem se mi nalazimo ne olakšava nam da budemo vjernice. Ali evo upravo ovi ajeti u suri Tahrim nam govori da Asija, supruga faraonova, je živjela u takvom okruženju. Ona je znala da samim izgovaranjem šehadeta i priznavanjem Allaha za svoga gospodara, a ne faraona koji je sebe smatrao da je Bog, da je u stvari bila spremna podnijeti mnoge i fizičku napade i zbog toga je njen iman imao toliku vrijednost što kada se vraćamo u bilo kojoj okolnosti gdje se žena nalazi ne može reći da joj je teže nego što je bilo suprugi faraonovoj. Ali isto tako evo imamo primjer žena koje žive u okruženju gdje im je olakšavano bilo da budu vjernice, ali one to nisu htjele. Možda nam kroz ove ajete Allah Dželešanu upravo želi da kaže da je svaki insan odgovoran za svoj izbor, da on izabere hoće li biti vjernik i neće li biti vjernik i da to okruženje neće ga spriječiti ako njegovo srce bude spremno za to. I ako ta iskrenost se bude nalazila u dubini srca, Allah Dželešanu će i olakšati. I upravo zbog toga nam navodi ove primjere iskrenih vjernica i oni koji to u stvari nisu željele. Imamo mi i druge primjere u Kur'anu gdje Allah Dželešanuhu navodi vjernice koje su živjele također u okruženju koje je bilo jako lijepo, a to je Imranova supruga. Imranova supruga je već supruga od poslanika koja živi u jednom društvu gdje su korupcija ili iskorištavanje vjere u one svrhe koje nisu bile propisane. Ona je to posmatrala u Palestini, u svetome hramu i onda ona sama želi da promijeni tu promjenu. Jako je važno ovdje uzeti pouku da ta promjena treba doći od svakog pojedinca, da on sam sebe popravlja. Ona sama nijeti ono što je u njenoj utrobi, to jeste dijete koje nosi u stomaku, da će ga zavjetovati, dati da bude u službi Allahovoj vjeri. I ona u stvari ima jaku želju da to njeno dijete popravi stanje koje se tada nalazilo. I to su kuranski primjeri gdje nam Allah Dželešanu navodi kako ona, da kažemo, razgovara sa Allahom, doziva Allaha tiho i kaže gospodaru, ja nijetim ovo što je u mome stomaku, da bude od onih koji će osloboditi to mjesto od obožavanja bilo koga drugog osim Allaha Dželešanu. I kada je se porodila, kada je ugledala djevojčicu, onda ona u onom čudu kaže, ali gospodaru, ovo je djevojčica, ovo nije dječak. Kao što i mi, obično mislimo da preporodi dolaze isključivo od muškaraca. Razmišljajući o ovom kuranskom ajetu, navodi nas da sebe preispitamo, da je u stvari slanje Hazreti Mejreme, Imranovoj supruzi, bio veliki ajet, da preporod što se tiče vjere i vjerskog života dolazi upravo u obnavljanju ili preodgoju žena koje će se predati i raditi. Znači sama njena trudnoća kad nosi to dijete
9 mjeseci, ako ga je nosila sa sjećanjem na Allaha Đelešanu, mislila šta jede, razmišljala šta govori, kako se ponaša. Znači, to je nada da ćemo roditi novu generaciju koja će biti iskrena, koja će znati za svoga gospodara. Upravo je Imranova supruga bila primjer toga da želi promjenu i onda ju Allah Đelešanu šalje upravo kćerku, gdje Allah Đelešanu kaže, a Allah Đelešanu zna da nije muško kao žena, jer upravo u stvari žena je ta koja donosi novo potomstvo ili rađa tu djecu. Najviše kontakta upravo ona ima. I kada se ona odgoji vjerski, kada nju podučimo islamu, jer ona će upravo Hazreti Mejremu i odvesti u hram, pošto je zavjetovala da bude tamo, da se podučava, da ima znanje. Mi često vjeru uzimamo kao neku emociju i emocije nas vode. A na početku emisije smo rekli da nam je Allah Đelešanu poslao Kur'an kao putokaz. Upravo ono što te treba pokazivati kojim putem da ideš, kako da slijediš ono što je dozvoljeno, a da ostaviš ono što je zabranjeno, i u načinu života, i u ishrani, i u ibadetima, i svemu. Jedino tako će ljudski rod izaći u bolje stanje. I vraćajući se na ove primjere, kad čitamo Kur'an i kad zastanemo na ovim ajetima, na ovim primjerima koje Allah Đelešanu i naziva mesel. Mesel je u stvari primjer koji bi trebao biti nama modul u našem svakodnevnom životu. I zato učenje Kur'ana, tačno da mora biti ispravno po teđvidu, izgovaranjem harfova onako kako je nas podučio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ali mi moramo napraviti i korak više od toga, pa uzimati pouke od Allahove žive riječi. Jer samo na takav način, ako budemo uskladili svoj život, da uzimamo pouke i da živimo Kur'an u svojim svakodnevnim životima, onda možemo nazvati se preporodu generacija i da podučavamo se iz ovih žena koje Allah Đelešanu često u Kur'anu spominje, samo što mi ne zastanemo na njima, da nam budu one primjeri, a ne neke glumice ili pjevači ili ne znam neki modeli, sada jel kad kažu moderne ove blogarice, nego da se vratimo kur'anskim tekstovima, primjerima iz Kur'ana i da sebi nalazimo osobu u kojoj se i mi vidimo. Možda neko nema porodicu koja je sklona islamu, ali evo imaš primjer faraonove supruge. Imaš primjer Hazreti Mejreme koja si možda u islamskom okruženju, ali da daš još više od sebe kako bi popravila ovo društvo i kako bi bili svjesni pouka kur'anskih. Molim Allaha Đelešanuhu da nam druženje sa Kur'ana osvijeti srca, da ove poruke otvore naše umove i da počnemo u svome životu praktikovati ove kur'anske ajete.